Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Iz sadržaja večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Obilježena 27. godišnjica stradanja Hrvata u Buhinim kućama. Najmlađa žrtva imala je 2 godine. Razorni potresi koji su pogodili Hrvatsku ujedinili Hrvate širom svijeta. Donosimo priču iz Herceg-Bosanske županije, a za naš dnevni govori i ministar Gordan Grlić Radman. 450 novih slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo 20 osoba. Naša ekipa boravila je na Blidinju, provjerili smo kakva su očekivanja od ovogodišnje sezone. Prije 27 godina pripadnici takozvane armije BiH u Buhinim kućama na domak Viteza ubili su 36 hrvatskih vojnika i civila, među kojima su bile žene i djeca. Riječ je o još jednom nekažnjenom zločinu nad Hrvatima središnje Bosne. Godišnjica stradanja danas je dostojanstveno obilježena na Viteškom groblju Topala. 36 hrvatskih vojnika i civila u Buhinim kućama ubili su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine prije 27 godina u akciji kojoj je cilj bio preseći putnu komunikaciju između Viteza i Busovače, te samim tim razdvojiti i oslabiti te dvije enklave, počinjen je stravičan zločin. Armija Bosne i Hercegovine je u svojim od prezadnjim i od zadnjim napadima htjela da uništi čitavo hrvatski živalj na općini Vitez i zadnji pokušaj da odvoji enklavu od Busovače sa Vitezom, da bi dalje mogla, znači, da odradi svoj dio posla po svom planu i programu. Sve brigade, sve postrojbe su bile usmjerene na općinu Vitez taj dan, znači da se uništi, da se satri, znači, samo imeno što je hrvatsko. Ljudi su ubijani na kućnom pragu, među njima su bili žene i djeca, a najmlađi Daniel Grbavac imao je nepune 2 godine. Njegov, kao i grob tada mu ubijene majke, kao i većina grobova ubijenih Hrvata u Buhinim kućama, nalazi se na groblju Topala. Do tog dana kad je se to desilo, uvijek žalosno. Kad ga pogledam, šta reći? Daniel je bio vaš nečak? Da, od mog brata sin. Nije ni 2 godine napunio. Teško. Nemam više šta reći. Bolno, nikad ne zaboravim. Ne mogu to, uvijek mi suze poteku kad pogledam i nju, a njega da ne govori. Već 27 godina priča se o tom zločinu za koji još nitko nije odgovarao. Sve to žalosti Hrvate Viteza, kaže nam predsjednica tamošnje udruge obitelji poginulih, Ljubica Garić, koja je ogorčena zbog krivog citiranja u nekim medijima. I tužno, i žalosno, i prežalosno. Nitko nije optužen. Zna se da je mali Grbavac nije imao 2 godine kad je poginuo, mislim, u majčinom naručju, i mama mu je poginula. Ljudi su nađeni pred kućom, poklani, šafradini i tako. Pokušalo se presjeći, sve se to zna. Tužno da ne može biti tužnije. Žalosno da ne može biti žalosnije. Jako se osjećamo neugodno da te nakon 27 godina neko pita istu priču, ponavlja istu stvar, a ništa se s mjesta ne miče. Udruga hodočasnika Aloj Stepinac iz Viteza po prvi put organizirala je kolonu sjećanja iz centra Buhinih kuća, gdje su se prije polaska pomolili za ubijene. Koje su zarobili, odveli su gore prema Sivrnom selu, odnosno jedan dio za Zenicu, ostalo su sve pobili tupim predmetima, tako da nismo mogli da prepoznamo kad smo našli te sve poginuli, nismo čak mogli da prepoznamo. A oni su se sad i hvalili i to slave kao velike neke pobjede, međutim, šta su uradili, to imaju snimci, ima dokumentacija, to će na kraju krajeva sad sve izići. Ovdje je stradao još jedan najbojovnik koji je došao, Đokac, koji je došao ranjen, došao iz Splita nazad i opet u borbu stupio i ovdje je završio. Teško ranjen, a umro je u bolnici. Pa nikada danas dan nije odgovarao, to je stvar suda, a sud je u Sarajevu, zna se kad će pokrenuti, hoće li pokrenuti, šta, to nije do nas. Nakon što je položeno cvijeće i upaljene svijeće kod središnjeg spomen križa, na groblju Topala služena je misa zadušnica koju je predvodio viteški župnik Fra Velimir Bavrka.
Danas se obilježava Dan Republike Srpske. 2016. godine Ustavni sud BiH donio je odluku prema kojoj je obilježavanje 9. siječnja kao Dana Republike Srpske neustavno. Evo što kažu dužnosnici, a što građani. Naša emocija vezana za taj datum je ostaje snažna, moćna i definitivna. I u tom pogledu ćemo se prilagoditi uslovima koji jesu i sutra kroz neke novi oblike obilježavati Dan Republike, ali naravno bazičan naš odnos ostaje isti. Znači, Dan Republike je danas 9. januar, on ne može da bude promijenjen inkvizicijskim međunarodnim odlukama međunarodnih sudija ili pak nekoga samozvanog visokog predstavnika ili bilo koga. Ovo će ostati definitivan dan srpskog naroda, kao dan naše slobode, kao i dan naše državnosti. Mi smo se borili za slobodu da bi imali državu. Mi od toga ne bježimo i nećemo nikada da skrijemo. Svaki put kad obilježavamo Dan Republike, posebno svečan i posebno važan čini onaj koji se odnosi upravo na dodjelu odlikovanja zaslužnim pojedincima, institucijama, ustanovama u različitim oblastima koji su postigli dobre rezultate, promovisali Republiku Srpsku, promovisali naše ciljeve i oni koji su dali ukupni doprinos razvoju našeg društva. Mi se evo na današnji dan sjećamo dana osnivanja Republike Srpske i sa ljubavlju mi volimo svoju državu i druge ne mrzimo. Da bude moj složni kao braća i sestre, da niko ne podrma ovo što smo do sada ostvarili. Trebamo je više čuvati, više održati. Treba svaka kuća da ima zastavu. Se ponosimo sa tim na ugledu na Hrvatsku koja to ima stvarno. Vatrogasci su danas nastavili složeni postupak uklanjanja 50 metara visokog zvonika Sisačke katedrale. Cijeli postupak i napore vatrogasaca uz dužnosnike Sisačke biskupije s primjerene udaljenosti pratio je i veliki broj građana. Vidim da se polako to, ja sam već pa dobri sat i pol ovoga gledam. Gore nešto rade, izgleda ne ide baš sve po planu ovoga. Ove dizalice stalno su na istom mjestu, a šta ja znam. Cijeli Sisak je u rasulu, a vidite kako izgleda. Nema se stare sirotinja, jadi bjeda. To su strašni osjećaj, ja bih samo kratko rekao. Prije 50 godina sam vjenčan u ovoj katedrali, evo ništa više. Pa na ovom dijelu Siska ja sam dobro prošao. Drmalo se je, zgrada je izdržala, jedno što je razbijeno po stanu, a to je najmanja kao onima ljudima što je u Petrinji. Ali emocije kad vidite ovo sigurno će... su jako, jako teško. Da. I u nastavku dnevnika govorimo o razornom potresu u Republici Hrvatskoj, koji je brojne stanovnike Banovine ostavio bez krova nad glavom. Kako se vlada Republike Hrvatske nosi s ovim izazovima i koju pomoć očekuju od Europske unije, za naš dnevnik govori ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman, s kojim je razgovarao kolega Tihomir Šutalo. Republika Hrvatska prolazi kroz jedan težak period. Potres koji je pogodio Banovinu mnoge stanovnike ostavio bez domova, ali čini se kako je vlada dobro organizirana u ovim teškim trenucima. Pa svakako, evo, mislim, koristimo iskustvo Domovinskog rata kada smo bili još u to vrijeme imali obranu domovine od velikosrpskog agresora, dakle raspad bivše države, ali smo svejedno tada pokazali se organizirani i bili smo u stanju se obraniti od agresora, brinuti se za brojne izbjeglice, prognanike. A tu moram istaknuti veliku ulogu hrvatskog iseljeništva, osobito udruga i župnih zajednica Hrvatske katoličke misije i vrlo organiziranih, aktivnih i voditelja Hrvatske katoličke misije, pojedinaca, udruga, koje su odmah u roku 24 sata otvorile posebne račune, slali pomoć, tako da smo i ovoga puta osjetili hrvatski narod uz domovinu Hrvatsku. Hrvati su bili zajedno kao i 91. i svih ovih godina. Evo, spomenuli ste hrvatsku dijasporu, to je zapravo bilo moje iduće pitanje. Pomoć stiže iz svih krajeva svijeta, dijaspora se uključila. Možemo reći, ministre, kada je najteže, hrvatsko biće diše kao jedno. Pa upravo tako, i zato je zapravo jača naša odgovornost i hrvatske vlade i naša zahvala i obveza odužiti se zapravo Hrvatima
na način da smo svi zajedno kada to treba i da smo oslonjeni zapravo na Hrvate, da želimo i povratak zapravo isto tako Hrvata u Hrvatsku. Mi smo ponosni zapravo na sve Hrvate izvan domovine Hrvatske, u hrvatskom iseljeništvu, gdje god Hrvati žive, ponosni smo na Hrvate u Bosni i Hercegovini i mislim da je to upravo jedan dobar poticaj, način kako možemo zajedno kada treba, kad je najteže, onda smo homogeni, onda smo jedinstveni, onda diše hrvatsko srce kao jedno. Evo što se tiče konkretno potresa koji je pogodio Republiku Hrvatsku, pomoć je najavila i Evropska unija. Jeste li razgovarali s evropskim dužnosnicima i koju pomoć konkretno možete očekivati od institucija Evropske unije? Pa tu postoji, znate, prednost je zapravo članstvo u Europskoj uniji jer postoji taj europski mehanizam civilne zaštite kojeg je na prijedlog ministra unutarnjih poslova smo zapravo ga aktivirali i onda se na taj aktivirani mehanizam javljaju sve zemlje članice Europske unije koje žele iskazati interes za pomoći. Mi smo objavili tablicu ciljanih potreba. Prije svega to su kontejneri, to su kamp kućice, ono što je zapravo najnužnije, lampe, poljski kreveti i tako dalje. Što je najvažnije kada su srušeni objekti, srušene kuće u kojima su ljudi živjeli i sad oni trebaju adekvatnu zamjenu za to. I sve zemlje su se Europske unije javile, neke su odmah u 24 sata, a neke su i bilateralno. Osim zemalja Europske unije i ministara koji su me nazivali, naravno i premijera, predsjednica Europske komisije von der Leyen i mene isto visoki predstavnik Josep Borrell i mnogi ministri zemalja članica Europske unije, zvali su i ostali ministri, na primjer Jordana, Koreje, susjedne Bosne i Hercegovine, Kanade, dakle i drugih zemalja koji su spremni pomoći, tako da evo bilježimo doista jednu dobru reakciju, razina solidarnosti je iznad očekivanja i tu Hrvatska može biti zapravo zadovoljna načinom na koji je ta solidarnost iskazana i osjećaj zapravo da nismo sami. Da kada je najteže, hrvatsko srce diše kao jedno, pokazuje i iduća priča iz Herceg-Bosanske županije. Tamo je pokrenuta humanitarna akcija za pomoć potresom pogođenim područjima u Hrvatskoj. Akciji se odazvao veliki broj žitelja ove županije te udruga s područja Livna. Livno za Petrinju naziv je Facebook stranice koja je ujedinila dosta do sada pokrenutih individualnih akcija za prikupljanje pomoći za nastradala područja u Hrvatskoj. Konzulat Republike Hrvatske u Livnu, grad Livno, dobrovoljno vatrogasno društvo Sveta Ana Lištani, motoklub Vukovi, Livno bus Konjica, samo su neki od pokretača ove humanitarne akcije, a svoju podršku akciji pružio je i hrvatski izbornik Zlatko Dalić. Cilj je pogođenom području poslati jedan mali konvoj livenske pomoći i nade za bolji sutra. Prema riječima jednog od naših sugovornika, neke od aktivnosti već su urađene na terenu. Članovi DVD-a Svetana već su bili u Banovini i uvidjeli potrebe ljudi. Građevinski materijal, na njega sada stavljamo okosnicu i to je osnova, jer naši dečki sa terena koji su proveli ono i sve, to je trenutno najbitnija, najvažnija stvar. A mi ćemo kao ekipa, kao radna jedinica pristupiti izvođenju radova. Sponzorirane su dvije drvene kuće. Mi kao DVD ćemo izvršiti pripremne radove da bi se te kuće drvene mogle montirati i da bi u najkraćem mogućem periodu mogle biti useljive. S time ćemo osigurati, ako ništa, bar dvije obitelji da imaju krov nad glavom, da su u suhome. Kako žive stanovnici pogođenog područja svjedoči Jantea Miloža, članica Marijanske Vinkovske mladeži, koja je uz još nekoliko Livnjaka posjetila pogođena područja. Prvi dan smo s kombijem razvozili namirnice po selima, s tim da smo išli doslovno od kuće do kuće i pitali ljude što im je potrebno. Tako da ljudi su tražili ono što im treba u tom trenutku. Voda nije za piće, nekom je trebala voda, nekom mlijeko. Rijetko ko da je uzimao baš cijeli paket sa namirnicama koji smo pripremili. Tužno, ljudi su ostali bez krova nad glavom, potrebna im je pomoć i mislim da će pomoć potrebna biti dugoročnije.
Mi smo doprinijeli onoliko koliko smo mogli u ta dva dana. Stavili smo na raspolaganje našeg kombija, Goga Lovrić, svog Kedija. To je, po cijeli dan su vozila bila na terenu i vozili su ono što je ljudima bilo potrebno. Konzulat Republike Hrvatske u Livnu jedan je od koordinatora ove akcije i u svakodnevnom kontaktu s voditeljima humanitarnih aktivnosti na pogođenom području. Preko Marijanske Vinkovske mladeži pokrenuli žiro račun koji je dostupan na Facebook stranici Livno za Petrinju i taj račun je otvoren i taj račun će biti na raspolaganju za sve one koji žele uplatiti svoja sredstva. Javljali su mi se drugi ljudi iz sa područja Livna i Josip Perković iz Župe Vidoša jer je Župa Vidoša pokrenula akciju. DVD Lištani naravno već je odradio veliki dio posla, već spomenuta Marijanska Vinkovska mladež. Članovi Konjice, članovi Gorske službe spašavanja, svi su se ljudi stavili na raspolaganje i koristim priliku zaista od srca im se zahvaliti na svemu što su do sada učinili, a mi i dalje idemo sa našom akcijom Livno za Petrinju. Financijsku potporu akciji i svim drugim vidovima humanitarnog djelovanja pružio je i grad Livno. Mi kao grad ćemo se uključiti izravno jednom financijskom pomoći i podrškom u okvirima svojih mogućnosti, a naravno zajedno smo se sa ostalim ekipama uključili u ovu akciju pomoći gdje ćemo iskoordinirati jednu zajedničku pomoć u obliku, ajmo reći, jednog livanjskog konvoja gdje će sudjelovati različite udruge, poslovni ljudi našeg kraja i naravno svi građani Livna koji ovih dana donose pomoć, prikuplja se pomoć, već je nekoliko kombija iz Livna otišlo i vjerujem da će ova akcija trajati i dalje jer takva je situacija na terenu da to nije rješivo u 15 dana, pa evo, svi smo zajedno u ovoj priči. Kao i svaki put, ljudska humanost prelazi granice. Tako su svoj doprinos dali Livnjaci izvan domovine. Livenska zajednica Frankfurt koja prikuplja sredstva za obnovu i izgradnju obiteljskih domova. Kako je navedeno od strane organizacijskog tima Facebook stranice Livno za Petrinju, Livno ima i srce i dušu i Livno će po tko zna koji put pokazati da stoji na raspolaganju u dobru i zlu svakom čovjeku. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata zabilježeno je 459 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je 3425 uzoraka. U posljednja 24 sata na području države preminulo je 20 osoba. Novi slučajevi zabilježeni su u svim županijama u federaciji. S današnjim danom broj smrtnih slučajeva na području federacije je 2290. Treba istaknuti i kako su pojedine županije ostvarile kontakte s proizvođačima cjepiva, a kako navode, cilj je da cjepivo što prije stigne u našu zemlju, kako bi cijepljenje stanovnika moglo započeti. U mjestu Lug u općini Kiseljak u tijeku je gradnja doma za starije i nemoćne osobe dr. Ivan Evanđelist Šarić. Kako napreduju radovi, provjerila je kolegica Branka Jukić. Prosperitet jednog naprednog društva mjeri se i brigom za stare, nemoćne i bolesne, to je za one od kojih se ništa materijalno ne očekuje, a koji su u granicama svojih mogućnosti neko stvarali svijet u kojem mi danas živimo. Vođen tom premisom, Caritas Vrh Bosanske nadbiskupije prije 5 godina krenuo je u zahtjevan projekt gradnje doma za stare i nemoćne osobe. Uz pomoć Vlade Republike Hrvatske ponajprije, obavljeni su vanjski radovi, u tijeku je unutarnje opremanje i uređenje. Mi smo imali još jednu nesreću da je glavni inženjer naših poslova imao jedan pad na jednom gradilištu u Hercegovini, pa nas je i to donekle usporilo, ali Bogu hvala, oporavlja se i mi nastavljamo s radovima. Rekao sam da je potrebno skupljati i dalje financijska sredstva. Za sada ide sve onako kako smo zamislili još 2015. godine. Dakle, tu nije došlo do nekih poremećaja, međutim, najvjerojatnije će ovaj objekt biti otvoren u 2022. godini. Ono, prvotni plan je bio koncem 2021. Dakle, nismo puno pomaknuli jer prije svega ovisi to o priljevu financijskih sredstava. Doći do donacija u današnje vrijeme je izuzetno teško, pa je Caritas Vrh Bosanske nadbiskupije obradovala vijest kako će njemačka humanitarna organizacija Renovabis opremiti kuhinju za zdanje koje će skrbiti za 120 starijih osoba.
Da, to je jedan dobar, rekao bih, postotak ovog projekta, jer ukoliko gledamo postocima, ovdje jedan postotak zaista čini puno novca, dakle potrebno je prikupiti puno sredstava da bi se samo 1%, to je otprilike 5% ovoga projekta, međutim to je nama vrlo važan izvor financiranja kojim će nam Renovabis omogućiti da završimo kuhinju, odnosno podrumske prostorije. Kada to privedemo kraju, onda smo zaokružili jednu cjelinu, pokušat ćemo do Uskrsa završiti svakako kuhinjske prostorije, a negdje do ljeta bismo trebali također ovdje u prizemlju na prvom katu zapravo završiti sve ovo što smo započeli, tako da bismo imali jednu funkcionalnu, rekao bih, kapacitet od 3 kata, tako da u slučaju da se ne završi cijeli objekt u 2022. vjerujem da ćemo imati već dovoljno prostorija, tako da ćemo sigurno, ako Bog da, ako ne bude još nekakvi drugi pandemija, bolesti ili nečega drugoga, moći završiti ovaj projekt. Caritasu vrh Bosanske nadbiskupije obraćaju se ljudi u vrijeme ove pandemije još u većem broju nego prethodnih godina. Osjetilo se ove godine potreba za hranom, potreba za lijekovima, medicinskim pomagalima, ortopedskim pomagalima. To je ono što zapravo ljudi svakodnevno traže. Naravno, oni traže i nešto drugo, ono što im mi ne možemo omogućiti, jer Caritas ipak nema takve mogućnosti, nema izvor financiranja gdje može ublažiti svu patnju ovoga svijeta ili grada ili naše nadbiskupije, ali čini ono što može u granicama svojih mogućnosti. Važan je i Caritasov vrtić Sveta obitelj na Stupu. Nije radio 2 mjeseca na početku pandemije, trebalo je osigurati plaće za djelatnike. U tomu se uspjelo, a tu je i poruka kako svaka izvanredna situacija zahtjeva pojačano razumijevanje i pomoć svih ljudi za osobe u potrebi. Njima napose djeca iz vrtića Sveta obitelj pjesmom žele čestit Božić. Svaka ova izvanredna situacija, bilo da je potres u pitanju, poplava koju smo mi ovdje također doživjeli, evo i pandemija koronavirusa, iziskuje nekako dodatne napore. Karitativni djelatnici su na prvom mjestu izloženi i nezaštićeni, rekao bih. Ja ovdje moram odati priznanje našim djelatnicima koji nisu imali straha, iako je velika većina njih, nažalost, bila zaražena. Preboljeli su COVID-19, neki su imali blaže, ali neki i teže simptome, ali nisu odustajali od one svoje svakodnevne misije, bili su na raspolaganju ljudima, žrtvovali. Svakodnevno dolaze u kontakt s ljudima i koji su bolesni, i stari, i nemoćni i nose potencijalnu zarazu. I tu doista moram odati priznanje svim karitativnim djelatnicima u cijeloj Bosni i Hercegovini. Blidinje je jedno od najvećih turističkih potencijala Hercegovine koje u ovo vrijeme okuplja brojne zaljubljenike u snijeg i zimu iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i susjednih zemalja. Prošla sezona zbog pandemije bila je jako loša, a kakva su očekivanja od ove provjerio je kolega Marin Suton. Nakon što je prošle godine turistička sezona, možemo reći, skoro propala, ove godine ipak drugačija priča. Skoro svi ugostiteljski kapaciteti su puni, a takvo je bilo i skijalište tijekom cijelog dana. Od profesionalnih skijaša pa sve do onih koji su svoje vrijeme na snijegu odlučili provesti sanjkajući se i u igri s djecom. Pa ovo sadašnje stanje uistinu je obećavajuće. Trenutno mi ovdje imamo negdje oko metar snijega. Staze su dosta dobre, još su na samom početku pa su meke, ali skijaši su sa ovim stanjem na stazama zadovoljni, imamo dosta dobru posjećenost s obzirom na ovu pandemiju koronavirusa koja je na snazi. Građani Hrvatske proteklih godina činili su najveći broj turista na Blidinju, čak i do 70%, dok je ove godine to 7 puta manje. Skijalište, koliko vidim, dobro funkcionira. Osjeti se manjak turista iz Republike Hrvatske koji su naši primarni turisti i posjetitelji, no naši domaći ljudi popune te praznine i, kako vidite, i sami skijalište radi svojim punim kapacitetima. Brojne obitelji svoj godišnji odmor provode na Blidinju. Čim prvi put dođu i osjete dobrobiti boravka u prirodi, svježeg zraka i naravno skijanja, ponovno se vraćaju. Nije bio bijeli Božić, evo imamo sad snijeg, malo počinje. Radi fakulteti, možda je brzo će škola, ali super. Ambijent prekrasan, mi smo došli s djecom tu malo sa sankama. Skijam ja, dosta ja sam tu stalno, biti imam kuću pa
Dođem, budem svake godine 20 dana u komadu, onda poslije vikendom dođem kad stigne. Volim skijanje, volim snijeg, dobro. Lani velika staza nije radila ni jedan dan, mala je možda bila upaljena par dana i to je to. Ove godine, kao što vidite, ima ga sasvim dovoljno, nadam se da će ovo potrajati, bar što se skijanja tiče. Skijate li vi? Jesam, naravno. Danas je slobodan dan što se skijanja tiče, ali inače jesam. Djeca već od malih nogu svladaju osnove skijanja, jer kako instruktori kažu, djeca se ne boje pada i eventualnih ozljeda. Jesam, dobro mi skijati. Koliko ti je trebalo da naučiš skijati? 15 minuta. Ante je, kako on kaže, naučio skijati za 15 minuta, dok će Veronika i Marijela to tek naučiti. Učiti skijati. Misliš da ćeš brzo naučiti? Da, učiš skijati. Misliš da ćeš brzo naučiti? Da. Na ovakvu zimsku idilu na Blidinju čekalo se 2 godine, a prelijepo vrijeme privuklo je brojne turiste iz cijele Bosne i Hercegovine. Instruktor skijanja Goran Zovko zadovoljan je početkom 2021. godine, te je dodao kako mu je najlakše raditi sa školskom djecom koja brzo upijaju njegove savjete. To je 6,5-7 godina. I nekako iz mog iskustva curice puno brže to nauče, vjerovatno zato što ili rolaju ili nešto, ono, ili su fleksibilnije. Tako da one čak mogu malo i mlađe, čak od 4 godine. Ja sam moju djevojčicu sa 5 godina naučio skijati. Isto, proskijala je sama na lift i sve to. Početak godine je prošao odlično za same ugostitelje na Blidinju, a oni se nadaju kako će se skijaška sezona produžiti do 3. mjeseca. No i sami znaju da to ne ovisi o njima, nego o vremenskim prilikama ili neprilikama. Gledali ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji i doviđenja, poštovani gledatelji.